svaku optužnicu treba istražiti, ako ima elemenata u njoj za postupanje, treba postupiti. Hrvatska mora se jasno osuditi svaki zločin. Mi smo sudjelovali u, odnosno imali smo domovinski oslobodilački rat, svaki zločin koji se u njemu dogodio je za osobu. O odluci Visokog upravnog suda o gej posvojiteljima, možda više? Ovako, reći ću vam, ja volim citirati ljude kada želim jednu posebnu poruku poslati, pa tako sad ima jedan san koji dijelim sa velikim Vladom Gotovcem, velikim pjesnikom, mislijocem, filozofom hrvatskim, a to je rekao da želi hrvatsko društvo kao društvo koje ne samo tolerira različitosti, već im se i radi. To je san koji ja imam i koji je on imao i mislim da ova presuda je jedan korak bliže tome, da zaista svi naši građani budu tretirani jednako, bez diskriminacije.